Na 10 km muškarci, gospodin Ivan Domislović dodijelit će te prigodne poklone i nagrade. Treće mjesto Matija Zadravec 40.05. Matija Zadravec. Bravo Matek. AK Varaždin. Drugo mjesto Andrej Hladnik, AK Varaždin 38.30. Evo imam osjećaj da će uskoro početi prve kapi kiše. I prvo mjesto Ante Živković, AK Dubrovnik 38.10. 38.10 Ante Živković. Znači prvo, drugo, treće mjesto Živković, Hladnik, Zadravec.